oporbe koja inače konfabulira jako puno toga, možda jedini način da upućuje neku kritiku, ali ovo trezveno kad gledate ovo kako je bilo do sada loše, bez ikakve dileme i išlo je na štetu onih koji su uključeni u postupak, da li je to bilo nekih još dodatnih informacija koje su onda iskorištene namjerno da posjeduju te informacije u tako rane fazi postupka da bi ostvarili svoj neki probitak, a na uštrb nekakve štete bilo kome ko se eventualno ne bi spominjao na neke uveze sa bilo kakvim kaznenim djelom, ali eto da se malo učini štete, to je uzgurno temeljna načela kojima se vodimo, ovdje su presumpcija nevinosti, javni interes i sam postupak, dakle u interesu je postupka da ono što je u toj fazi koja je tajna, ostane tajna. I to nešto što je neobično i što druge zemlje nema. Imali ste sad nedavno u medijima praksu nekih vrlo interesantnih slučajeva u jednoj velikoj zemlji preko Atlantskog oceana gdje su bile potrebne posebne odluke suda da se par godina nakon nekih procesa neke informacije objavljaju. Dakle, to je bit, nema tu nečeg posebna. To što oporba tvrdi o nizu tema, to je, možemo ako hoćete u afričkoj svinjskoj kugi, na primjer, to je bila jedna jako dobra tema, rekao sam nekim vašim kolegama, da je to baš jedan krasan slučaj kako se vidi sada, s obzirom na relacije između nekih oporbenih stranaka, stupanj njihove uključenosti u prosvjede, čiji su kolovođe bili kvazi svinjogojci i štete da je možda bio stvarno poljoprivrednika i svinjogojca bio zaveden tim prosvjedom koji je bio u potpunosti politički orkestriran, sadržajno s on kraj struke, kao što sam rekao danas na sjednici Vlade, a efekta nikako naravno nisu oni pomogli nešto od hrvatskog sela u Slavoniji i poljoprivredi, nego su učinili samo štetu, a Vlada je ta koja je pomogla, riješila pitanje epidemije, osigurala sigurnost naših građana, sigurnost hrane, a između ostaloga i dala više od 30 milijuna eura podrške našim svinjogojcima. Dakle, taj primjer je u kojem 5 mjeseci se davao ogroman prostor ljudima koji su svojim aktivnostima isključivo pričinjavali štetu onima o kojima je Vlada skrbila. Nama nisu nanijeli nikakvu štetu. Tako da, jako je dobar taj slučaj. Afrička svinjska kuga je politološko-medijski fenomen 5-6 mjeseci, o kojem danas više apsolutno niko ne govori, osim onih koji su mobilizirali očito nekim svojim aktivnostima, a navodno i novcima, ljude da prosvjeduju. Strašno, da ne govorim o ekstremističkim skupinama koje su se njima ubacivali. Dakle, smiješno, moram priznat, kad gledate to s aspekta nekoga koji zna puninu toga, o kome je riječ, na koji način se operira, što je stvarni problem, kako ga stvarno riješiti, onda to javno ozračje bilo je žalosno, a da ne govorim o tome da smo prije afričke svinjske kuge imali više, odnosno 150 tisuća svinja manje nego što ih imamo danas. Dakle, pilot tog slučaja je bilo. Neko od vas koji ima vremena napiše jedan lijepi članak ili neku lijepu reportažu, ja bi se to volio za koju godinu gledati, ne mora biti brzo. To ovako su listi, nekakav pritisak, nekakav pošao.